Koji je dio vlastitog tijela Vincent van Gogh, prema poznatoj povijesnoj priči, ozlijedio tijekom teške mentalne krize 1888. godine u Arlesu, u događaju koji je kasnije postao jedan od najpoznatijih trenutaka u povijesti umjetnosti? Odgovor je uho. Koji od 4 Grand Slam teniska turnira započinje prvi tijekom kalendarske godine? Odgovor je Australian Open. Tko je autor epskog dijela Izgubljeni raj? Odgovor je John Milton. Koji je povijesni događaj potaknuo ulazak SAD-a u Drugi svjetski rat? Odgovor je napad na Pearl Harbor. Kako se ranije zvala država Etiopija? Odgovor je Abesinija. Prepoznaj film prema slici. Odgovor je Snatch. Koji ugovor je stvorio Europsku uniju 1993. godine? Odgovor je ugovor iz Maastrichta. Tko izvodi pjesmu Happy? Odgovor je Pharrell Williams. U kojoj se državi nalazi Meteora, kompleks samostana na Stjenama? Odgovor je Grčka. Koji hrvatski otok je poznat po plavoj špilji? Odgovor je Biševo. Koja je to jedinica udaljenosti koju astronomi koriste za mjerenje velikih udaljenosti u svemiru, primjerice između zvijezda? Odgovor je parsek. Koji novi film redatelja Christophera Nolana izlazi 2026. godine? Odgovor je Odiseja. Koji film je na posljednjoj dodjeli Oscara osvojio nagradu za najbolji originalni scenarij? Odgovor je Anora. Koja se začinska biljka najčešće koristi za pripremu umaka pesto? Odgovor je bosiljak. Koja je poznata hrvatska tvrtka iz prehrambene industrije počela s radom 1934. godine u Koprivnici i danas je globalno prepoznata po začinu Vegeta? Odgovor je Podravka. Kako se naziva znanost koja proučava tlo, njegov sastav i procese? Odgovor je pedologija. Tko je bila prva žena koja je dobila Nobelovu nagradu za književnost? Odgovor je Selma Lagerlöf. U kojem gradu su nakon Drugog svjetskog rata 1945. do 1946. godine vođena suđenja protiv nacističkih lidera, poznata kao suđenja za ratne zločine, gdje su istaknuti političari, vojnici i službenici odgovarali za zločine protiv čovječnosti? Odgovor je Nürnberg. Koja radijska emisija u Hrvatskoj redovito obrađuje povijesne teme, zanimljivosti i važne događaje iz prošlosti i nosi naziv koji jasno aludira na svoju tematiku? Odgovor je Povijest četvrtkom. Koji je hrvatski bend prvi s naših prostora, čiji je glazbeni video ikada prikazan na MTV-u?
Odgovor je psihomodo pop.